Ovo je još jedan način pričvršćivanja četke na osovinu za premazivanje ili čišćenje cijevi. Kao što možete vidjeti ovdje, ova specifična četka je dugačka 8 mm, što je 5/16 inča. To je iste veličine kao i moja osovina, tako da ovo prilično lako stane ovako. Ali ono što sam sada učinio je da sam si nabavio četku s većim promjerom osovine. Vidiš, ova je 5/16, 8 mm, a ova je 10 mm. I otišao sam u trgovinu željezarijom i nabavio si mali komadić gumene lule. Mislim da se zove plastika ili silikon, nešto slično. I odrezao sam mali komadić ovako. Sada uzimam ovaj mali komadić i stavljam ga ovdje. I kao što vidite, vanjski promjer ovog malog komadića je 10 mm, što odgovara četkici od 10 mm. Dakle, kada ga sada stavim i zategnem vike za pričvršćivanje, vici za pričvršćivanje se zatežu na mali komadić plastike koji drži cijelu stvar zajedno i olakšava joj okretanje. Dakle, nadam se da je to korisno. Ćao!